Filmska nastava u Kinu Tuškanac program je filmske pismenosti koji je namijenjen prije svega srednjoškolcima, ali kroz godine kako su prepoznali vrijednosti i kvalitetu programa, spontano su se programu pridružili i redovito ga pohode nastavnici, studenti i filmofili općenito. Projekt je startao školske godine 2012-13. godine i vrlo smo ponosni što ove godine smo u veljači obilježili 10 godina postojanja programa. Učenici dolaze u kino gledati filmove iz različitih razloga. Neki dolaze zbog društva, neki dolaze zato što ih film zanima, neki dolaze kako bi pametno, inteligentno iskoristili svoje proljetne ili zimske praznike, neki postaju već i prava zapravo kino publika i festivalska publika. Mnogi od njih doista završe u svijetu filma, ali mnogi isto tako upisuju studije od veterine do medicine pa i dalje dolaze na filmsku nastavu. Svaki ciklus traje 5 dana, tijekom kojih polaznici dolaze u prostor velike dvorane Kina Tuškanac gdje imaju priliku pogledati 5 različitih filmskih dijela. Svako jutro krećemo sa uvodnim razgovorom, sa motivacijom, sa uputom za gledanje, sa najavom samog filma, nakon čega slijedi projekcija filma, a nakon kratke pauze iznošenja dojmova, detaljnu analizu i interpretaciju vode dvoje predavača, odnosno voditelja. Kako bih ohrabrila učenike koji nisu nikad bili na filmskoj nastavi da dođu? Pa rekla bih im da dođu, zato što nitko ih sasvim sigurno neće prozivati, a nakon dan, dva potpuno će se opustiti i počet će sudjelovati samostalno u analizi i interpretaciji. Ruke sviju polaznika u nekom trenutku budu u zraku. Filmska nastava online ili digitalna filmska nastava, kako ju milja zovemo, je platforma koja je zapravo namijenjena profesorima i učenicima osnovnih i srednjih škola iz cijele Hrvatske, ali i svijeta, za korištenje filmova djece i mladih u nastavi, ali i u slobodno vrijeme. Zapravo je cijeli sat, odnosno jedan blok, koncipiran kao sat u trajanju od 45 minuta koji može biti sat nastave filmske umjetnosti u okviru nastavnog područja kulture i medija unutar hrvatskog jezika. Sama platforma pokrenuta je 2020. godine taman uoči pandemije, a do sad zapravo imamo obrađenih gotovo 100 filmskih ostvarenja. Na platformi su jasno odjeljeni materijali za osnovnu i za srednju školu, a svaki film prate uvodni motivacijski video materijali filmskih stručnjaka, kao i metodička priprema i kviz koji se može riješiti, ali i interaktivni dio gdje svaki film učenici mogu komentirati. S obzirom da su i filmovi obrađeni ne samo kroz filmski jezik, već i sadržajno, iste je moguće koristiti naravno i za druge predmete, tako da evo, pozivamo apsolutno sve korisnike, što one stare, tako i one nove koji će se tek zapravo kušati u održavanju filmske nastave filmske umjetnosti, da isto i pokušaju. Do sad platforma je prikupila preko 100.000 pregleda sadržaja iz više od 100 zemalja svijeta. Za sada imamo zaista iznimno pozitivne povratne informacije od svih korisnika i te brojke iz godine u godinu rastu. Filmovi su sve prisutni i danas je vrlo teško živjeti bez utjecaja ili promatranja i gledanja filma. S druge strane, mislim da je jako bitno filmove kritički promatrati i razumjeti ih te moći analizirati interpretacije. I da upravo pomoću filmova mi možemo puno bolje razumjeti digitalni suvremeni svijet koji nas svakodnevno okružuje.